Čuj, Izraele, gospodin je Bog naš, gospodin je jedan. Zato ljubi gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom snagom svojom. Riječi ove što ti ih danas naređujem, neka ti se urežu u srce. Napominji ih svojim sinovima. Govori im o njima kad sjediš u svojoj kući i kad ideš putem, kad lježeš i kad ustaješ. Priveži ih na svoju ruku za znak i neka ti budu kao zapis među očima. Ispiši ih na dovratnicima kuće svoje i na vratima svojim. Upravo ste čuli najpoznatiju židovsku molitvu naziva Šema Izrael. Židovi je mole svakog dana, ujutro i na večer. Na nekima čak možete primijetiti i malenu kockicu koju nose na čelu i koja ih podsjeća na ovu molitvu. Osim te molitve, vjerski život židova ima i neka druga obilježja s kojima ćemo se ukratko upoznati u ovom videu. Ono što je odovijek na najočitiji način odvajalo židove od ostalih naroda je obrezanje. Radi se o tome da se muškoj djeci osmog dana od rođenja, ovoga da im se, dakle, da im se, znači osmoga dana dobro, sad nije bitno. Drugi bitan trenutak u životu židova je kad on postane bar micva. Tada mladi židov postaje punoljetan član židovske zajednice te će u sinagogi moći čitati iz tore. Ostala vidljiva obilježja su šal i kapa. Najpoznatije obilježje vjerskog života svakako su i blagdani. Za razliku od nas kršćana, židovski sveti dan u tjednu je subota, poznatija kao šabat. Pasha je pak najpoznatiji židovski blagdan, dan sjećanja na izlazak iz egipatskog ropstva i prelaza preko Crvenog mora. Ovdje još možemo spomenuti takozvanu košer hranu. Košer doslovno znači prikladno. Dakle, kad govorimo o košer hrani, govorimo o hrani koja je prikladna za pravovjernog židova. Tako, oni neće jesti, primjerice, svinjetinu, školjke, rakove ili žabe, jer ta hrana nije košer, nije prikladna. Za kraj ćemo spomenuti i dvije najpoznatije građevine koje povezujemo sa židovskom religijom. Prije svega tu je hram. To je bilo središnje mjesto židovskih obreda u kojem se nalazila svetinja nad svetinjama s pločama dekaloga. Nažalost, danas hram više ne postoji, to jest, ostao je tek zid koji se zove Zid Plača. Kao drugu građevinu ćemo spomenuti sinagogu. Njih ima na stotine i slične su našim crkvama. Sinagoge su mjesta okupljanja židovskih zajednica, obično subotom, na molitvu, bogoštovlje i čitanje i tumačenje svetog pisma.